Evo, ovdje imamo Zatočenici, jednu knjigu koja se zove Zatočenici vlastitih misli od doktora Aleksa Patakosa iz izdavačke kuće VBZ. Izvoli. Da, izdavačka... Poklanjamo te knjige dvije. Poklanjamo ove dvije knjige večeras. Tako je, ja si čak malo sam krenuo čitati, napisao si neke bilješke. Zapravo, knjiga doktora Patakosa je, pa na neki način je, se zasniva na učenjima jednog poznatog austrijskog psihijatra i psihologa Viktora Frankla. I on je tu na jedan način pokušao prenijeti, dakle, upravo reći ovu stvar kada nam se čini da se nalazimo u možda potpuno besmislenim situacijama. To može biti u našim odnosima, to može biti na našem poslu i zapravo konkretnim savjetima i primjerima autor ove knjige kroz učenje već navedenog Viktora Frankla nam pokušava reći da čak i u tim najbezizlaznijim situacijama mi možemo naći određenu svrhu i određeni smisao. Samo smo to, ja bih to sad slobodno interpretirao, na neki način pa gotovo zanemarili tu mogućnost koja živi u nama. Jel? Dakle, može doći do osjećaja praznine, nepravde, možemo doživjeti nagli gubitak i onda se čini kao da nema načina da to savladamo. No, međutim, ponavljam... Nemoćno se, kad se da, nemoćno nemoćno, osjećamo, potpuno i besmisleno. No, u ovoj knjizi, i ja sam već malo zagrebao unutra, čini mi se, i to je ono što na neki način obećaje konkretnu pomoć, se upravo nude konkretni savjeti i recimo nekakvi najkvalitetniji prijedlozi u određenom kontekstu koji su mogući i koji nam mogu pokazati da se iz slične situacije, bilo koje vrste gotovo, to je jedna od, ajmo reći, teza samog učenja doktora Frankla, može izaći i može naći put. Znači nije stvar u tome da se hipotetski razmatraju neke stvari, nego da se nude konkretne metode kojima mi možemo postići izlazak iz svih tih naizgled bezizlaznih životnih situacija. Dobro, znači ove dvije knjige, Evo ove dvije knjige, baš smo ispominjali za točenike vlastitih misli. Tako je. I na neki način, evo, srećom nam se, ide to sa našom srećom ili slučajnošću, nam se poklapa. Ništa nije slučajno, znaš, kažu ljudi, ništa nije slučajno. Nam se poklapa ova tema. Naravno, dvoje prvi koji se jave na brojeve telefona u studiju dobit će na dar poklon ove knjige Zatočenici vlastitih misli od doktora Aleksa Patakosa iz izdavačke kuće VBZ. Mi ćemo nastaviti natrag sa svojom temom. Recimo, zašto ljudi se boje ostati bez... Naravno da je grozno kad čovjek ostane bez bližnjeg svog i da iza toga da je prisutan taj strah da se ne bi dogodila neka tragedija i tako dalje. Da, nam je jer je to živo biće. Izvuklo pitanje. Tako, jer je to živo biće i naravno da je naša ljubav uz živo biće puno jača nego što je možda prema stvarima. Da. Ali... ne mora biti čak, jel? Dobro, ali većinom je. Ali, vidiš, mi se sada bojimo već izgubiti i stvari. Mi smo već postali, smo postali ljudi koji se boje ako izgube materijalno, jer razumijem kad se gubi emotivno, ali kad se gubi materijalno, naravno da je to isto prestrašno, ali moramo biti svjesni da materijalno uvijek postoji mogućnost ponovne nadoknade. Jasno, ali javlja se onda opet veliki strah od egzistencije. Da li ćemo mi to preživjeti, a čak i ako nije toliko fatalno, živjet ćemo lošije nego smo živjeli do tada. A kako prevladati? Ljudi teško prihvaćaju te promjene.
O tome smo govorili, jel? Da, a kako prevladati taj strah od egzistencije? Evo to upravo bi vezala uz ovu knjigu Zatočenici vlastitih misli. Da li mi zbog straha svoje misli ne možemo dovoljno koristiti? Jer misao je zapravo izlaz, misao nam daje izlaz svih naših nemogućih situacija. Ali dok mi imamo strah, mi te misli ne možemo uopće pod navodnicima čuti u svojim glavama. I da li je misao u glavi ili izvan glave, iznimno je teško, da. Moj odgovor je usmjeren samo u jednom smjeru. Oprosti da te podsjetim. Podsjeti me prije kraja emisije da ljudima dam na znanje vezano uz misli, jednu vrstu samopomoći. Jer ja sam starija od tebe pa ću zaboraviti. Može? Ne, dapače. Izvoli. Probat ću. Oprosti što sam te prekinula. Izvoli. Ne, htio sam reći da onda kada, ajmo uzeti možda najtamniji scenarij. Znači, imali smo ove konkretizirane strahove. Naš pokušaj da se oslobodimo tih egzistencijalnih konkretnih strahova nas je odveo u stvaranje ovog svijeta izvjesnosti koji je propao, jer takav pokušaj je, kao što smo rekli, apsurdan i nemoguć za izvesti, ide kontra prirode samog života, jer neizvjesnost je nužna. Nakon što smo to prošli, došli smo u stanje straha od straha samoga i sad čovjek bi pomislio, pa što mi je još ostalo za učiniti? Još ako uspije, dakle, se srediti, smiriti, barem u nekim trenucima i kada je taj strah možda manji, opet se pita, pa čekaj, što da ja učinim? Jer on više nema nešto za što može vezati svoj strah. Nalazi se u potpunoj zoni straha. Da, nema više za što bi se koji uplatio je izlaz? za izlaz. Kada potonemo tako nisko, ajmo reći, u smislu, dakle, stvarno smo duboko zagrebli u strah, što nam ostaje za učiniti? Mislim da je tada, kao i kod većine stvari, možda i najplodnije tlo za izaći iz toga negativnog stanja. Kada dotaknemo dno, kada jedno vrijeme provedemo u strahu od straha, na dnu, postoji, kao što je recimo evo zanimljivo u ovoj knjizi navedeno, u tom besmislu već, u tom kaosu vlastitih misli, smatram da uz uvjet koji nam je taj strah postavio i stisnuo nas, da možda baš tada kada smo zatočeni, kada smo potpuno stisnuti, kada kao da više nemamo uistinu ništa za izgubiti, jer smo izgubili već i ove konkretne strahove, u ovom se jedva snalazimo, jedva dišemo, guši nas, ubija nas, jer ne znamo više čega se bojimo. Mi se bojimo samog termina, više riječi, ne možemo uopće to primijeniti u nekakvu stvarnost, ubaciti, onda možda dođe do onog reza. Onda kada više nemamo što za izgubiti, kada shvatimo da je sve apsolutno neizvjesno u svojoj ljepoti, jednako kao i određene izvjesne stvari ili elementarne stvari, kao što smo jedno šalili ovdje, koje činimo i koje moramo činiti, kada to shvatimo, onda možda možemo izaći. Onda se dižemo. Jer onda ćemo uspjeti pojmiti da naš strah nestaje. Da je to stanje u kojem smo mi. Znači straha od straha. Tako, mi smo se sami uveli u to. Da je potpuna besmislica. Ali ima svoju svrhu. Tada u tom trenutku javlja se nova svrha. Jer toliko je tog straha i što smo duže u njemu, tada je vrijeme jako korisno. Mislim da spontano počinjemo shvaćati da uz sve te silne prijetnje koje smo ili zamislili ili su uistinu bile moguće, potencijalne, da se nemamo čeg boje. Mi se stvarno nemamo čega bojati. Kad shvatimo koliko smo neizvjesni u svojem bivanju ovdje, koliko smo ranjivi,
i da zapravo u bilo kojem trenutku, ponavljam ovo, iza ćoška možemo nestati, mislim da je to oslobađajuće. Ali recimo kad Mislim pričamo, pa je, ali kad pričamo o strahu od egzistencije, ja uvijek tvrdim jedno, dok čovjek ima sebe ovdje, u ovom tu dijelu, i dok postoji taj dio koji još uvijek nije zatočenik straha, tada će on uvijek iznaći način izlaska. I kad nas pritisne ono najdublje dno ili smo već ispod dna, kako se kaže, ako je ovdje ostala prisebnost, ako je ovdje ostalo imalo želje za izlaskom, a želja za izlaskom, čovjek je kao Feniks, znači on se uvijek podiže iz pepela, ako sebi ne dopusti da ga strah proguta, jer strah može čovjeka nepovratno progutati. Upravo u tom trenutku, znači kad je skroz uronjen u njega, tu se javlja sad biti ili ne biti, ili što će se dogoditi. Tako je. Ili ćemo shvatiti, pa ček malo, da sad prestanemo komplicirati. Čega se mi to bojimo? Ako smo nadišli sve ove konkretizirane strahove, ako bivamo u strahu od straha, da više ni ne znamo čega se bojimo, a bojimo se, i to je strašan osjećaj. Tako je. Onda mora doći određeni trenutak u kojem ćemo spoznati, ali ček se ja više imam bojat, pa ja ni ne znam čega se bojim. Pa to je osjećaj bespomoći, pazi, čovjek se osjeća bespomoćno pa se boji, jer ovdje zapravo uvijek postoji mogućnost izlaska iz svih situacija u kojima se god čovjek nađe. Ja to kategorički tvrdim ako mi znamo misliti, jer mislim da je veliki razlog svih naših strahova nemogućnost više mišljenja. Pretrpani smo tuđim mišljenjima, njima vjerujemo tim tuđim mišljenju. Je. Nekad nedostatak, a nekad i previše. Tako je. Razmišljanja. Tako je, ali gledaj, ako sam ja došla do dna i glava mi još radi, ili šljaka, kako to kažu, onda ću ja ipak pomoću te svoje glave, ako su mi jedna vrata se zatvorila, ja ću uvijek biti sigurna da postoji razlog zatvaranja tih vrata i da će mi se nakon određenog vremena, kad sam ja potpuno smirena, se neka druga nova vrata otvoriti, jer nikad se sva vrata ne zatvaraju, to su rijetki trenuci. Da, gledaj, dovoljan je i ne zatvaraju se zauvijek. Trenutak, onaj kliker da pukne i onda počneš sebe pitati, ček malo, daj si definiraj Kruno, čeg se ti to bojiš. Uz malo snage, malo više, ne kažem da je lagano to, ali, kažem, postoji taj trenutak lucidnosti u kojem ćemo spoznati da se mi bojimo zapravo više ničega. Jer tu nema više konkretnih bojazni. Taj trenutak, ako uhvatimo, onda ćemo izaći shvatiti da, ček malo, definicija mog straha je da se ja bojim ničega.